Ovo je moja prva godina da radim sa volontercima, volim pomagati ljudima i kako da to kažem, to mi je jako zanimljivo. Europske vrijednosti za koje se zalažemo ove godine su sloboda, solidarnost, dostojanstvo i jednakost. Ja sam učiteljica Ines Ivanovski, koordinatorica volonterskog kluba Lučac koji okuplja učenike, roditelje, učitelje i vanjske suradnike. U ime Crvenog križa želimo podići svijest naše zajednice o važnosti kulture raznolikosti i vrijednosti svakog pojedinca. Mislim da je izuzetno važno kod djece razvijati empatiju, osjećaj zajedništva, poduzetništva, društveno korisno obrazovanje, inkluzivno obrazovanje što je u biti kroz volonterstvo ste na izvrstan jedan gotovo neformalan način provodi. Oni u tome uživaju, sve ih je više. Promoviramo solidarnost, jednakost i suradnju među različitim dionicima. Volontiramo za solidarnost. Volontiramo za dječju igru. Volontiranje mi je od uvijek davalo nekav osjećaj punoće, osjećaj da sam napravila nešto bolje u svojoj sredini i u svijetu. Pomogla sam udruzi, pomažem svima izvan škole. Mi volontiramo za solidarnost. Preporučila bih svim razredima i iz svakakvih škola cijelog svijeta da se nađu u jednoj školi i rade zanimljive stvari. I da volontiraju za Lučki šušur i za djecu koja nemaju domove i za beskućnike i za puno ljudi i za cijeli svijet i za globalno zatopljenje i za pingvine koji se tope na Antarktici. Ledenjake koji se tope na Antarktici i pingvini se tope. Volontiramo za ljudsko dostojanstvo. Volontiramo za solidarnost. Izrađujemo stvari kako bi to prodali i dobili novac koji onda doniramo Caritasu, beskućnicima. Volontiranjem u stvari stvaramo balans u zajednici. Bog! Mi smo volonteri Obrtničke škole Požega. Danas smo se okupili ovdje u dnevnom boravku za umirovljenike i u D ateljeu da uredimo zajednički naša dvorišta, naše vanjske prostore. Kroz Infozonu zadnjih godinu dana sa 4 mladih razvijamo projekt Splitske face solidarnosti. Projekt je to koji ističe Splićane, a i one koji nisu iz Splita, ali su nešto radili solidarno za grad Split. Tu je popratna izložba u Đerdinu za događaj Hrvatska volontira. Savršeno se poklopilo naš projekt sa ovim događajem. Došli smo ovdje kako bismo prikupili novac za udrugu za autizam 365. Danas su se tu okupile 34 udruge i ustanove sa svojim volonterima i članovima kako bi pokazale svoju solidarnost i pomogle nam pri kupnji defibrilatora. Za mene je volontiranje ulaganje u moj osobni razvoj i općenito pomaganje drugima, a to me čini sretnom. Tako da volontirat ću uvijek. Pa definitivno smatram kako je volontiranje jako dobro, te bi se više mladih trebalo
uključiti u te akcije. Pomagali smo starijima i nemoćnima, išli smo u posjet dječjem vrtiću Cekin i na štandu smo prikupljali sredstva za Marine obrok. To je jedan plemenit posao, odnosno ne posao, ali jedno dobrovoljno darivanje svoga vremena i definitivno za svaku pohvalu. Naš klub je sudjelovao u akciji na pedijatriji. Tamo smo pomagali zabaviti djecu koja se nalaze na odjelu pedijatrije u našoj bolnici. I definitivno bi preporučio i potaknuo mlade ljude koji već nisu učlanjeni da se definitivno učlane i isprobaju ovo jedno novo iskustvo gdje mogu upoznati nove ljude te steći nova prijateljstva iz poznanstva.